Dobar dan, ja sam Tomislav Radoš, kapetan ekipe Ajduci iz Srednje strukovne škole Široki Brijeg. Danas smo vam ja i moje kolege Marko Kolobarić i Filip Kopilaš pripremili prezentaciju o hrvatskim predsjednicima, koju ćemo vam sada i predstaviti, pa da počnemo. Krajem 80. godina prošlog stoljeća pred narodom željnim slobode raspadaju se totalitarni komunistički režimi istočne Europe. Od Rumunjske do Poljske, od Berlinskog zida do Sovjetskog saveza, duboke krvave tragove i na desetke milijuna pogubljenih iza sebe su ostavili ti komunistički režimi. Ni komunistička Jugoslavija se ne uspija oduprijeti duhu slobode. Njezino oktroirano komunističko vodstvo bezuspješno pokušava očuvati zloćudni režim temeljen na velikosrpskoj hegemoniji te počinje operacija Velike Srbije. Na valu slobode u Hrvatskoj su raspisani izbori na kojima uvjerljivo pobjeđuje dr. Franjo Tuđman i njegova stranka Hrvatska demokratska zajednica. Time on postaje prvi predsjednik Republike Hrvatske. On je bio partizanski vojnik, ali vidjevši veliku zabludu kojoj je Hrvatska u Jugoslaviji bila podređena, krenuo je u procesu samostaljenja Hrvatske države. On je htio pomiriti djecu partizana i ustaša, inozemne i domovinske Hrvatske, jer je znao da jedino na valovima zajedništva može se ostvariti država. Hrvatska država. Iako je znao da će Hrvatska podnijeti veliku žrtvu, bio je odlučan i hrabar te vjerovao u stoljetni hrvatski san, čak i onda kada su granatirali Banske dvore. Kada je na njega više puta pokušan atentat, on nije ustupio od svetog čina, da nastane Hrvatska država. Bio je odlučan u namjeri da Hrvatska postane samostalna i suverena. Kao vješt diplomat čekao je prigodu da vrati izgubljene teritorije koje su Hrvati izgubili početkom Domovinskog rata. Hrvatskoj je nametnut embargo na uvoz oružja, ali on nije odustao da stvori respektabilnu vojsku. Podiže Hrvatsku vojsku na najveće svjetske vojne standarde i odlučujućim akcijama Bljesak i Oluja oslobađaju se hrvatska okupirana područja. Njegove su zasluge ogromne. Mnogi ga smatraju da je on otac hrvatske nacije. Za vrijeme njega Hrvatska će biti priznata država, članica Ujedinjenih naroda i postaće prepoznatljiva u svijetu. Njegovo ime vezivat će se za nastanak samostalne države Hrvatske, a on će biti jedan od najvećih hrvatskih političara i predsjednika u povijesti. Toliko o doktoru Franji Tuđmanu. Sada će vam moj kolega Marko Kolobarić ispričati ponešto o ostalim hrvatskim predsjednicima. Nakon Franje Tuđmana i njegove smrti, kratko prije predsjedničkih izbora, ulogu predsjednika imao je Vlatko Pavletić. Na valu demokratizacije na čelo Hrvatske države za predsjednika izabran je Stjepan Mesić. Mesić je igrao ogromnu ulogu u raspadu Jugoslavije. Bio je u šestočlanom predsjedništvu Jugoslavije te predsjednik prve vlade Republike Hrvatske. Za predsjednika je izabran 2000. i 2005. godine. Stjepan Mesić ostaće zapamćen za neke kao izdajnik, a za neke čovjek koji se obračunao sa hrvatskim domoljubom. Mnogi smatraju da on pokrenuo proces detuđmanizacije. Od Stjepana Mesića u Hrvatskoj je bio parlamentarni sustav, dok je za vrijeme Franje Tuđmana bio polupredsjednički. Nakon njega na vlast dolazi Ivo Josipović. On je bio treći predsjednik Republike Hrvatske u mandatu 19. veljače 2010. do 18. veljače 2015. Sveučilišni je profesor kazneno-popravnih znanosti na Pravnom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu. Skladatelj je političar koji je imao dosta miran mandat. Nakon njega na vlast dolazi Kolinda Grabar-Kitarović, koja je izabrana u drugom krugu predsjedničkih izbora u Hrvatskoj 2015. godine. Ona je već tada igrala ogromnu političku ulogu u svijetu, a bila je ministrica te pomoćnica glavnog tajnika NATO-a za javnu diplomaciju. Na trgu Svetog Marka u Zagrebu svečano je 15. veljače prisegnuo za prvu hrvatsku predsjednicu, a 18. veljače u večernjim satima preuzela svečanu dužnost od svoga prethodnika Ive Josipovića. Izabrana je većinom pučko-narodnog dijela Hrvatske. Nakon nje 2020. godine na vlast dolazi Zoran Milanović, koji je već bio predsjednik vlade, to jest premijer, a o njemu ćemo još imati što reći jer je on aktualni predsjednik. Za mnoge domoljubi on je napravio dosta dobrih poteza, što je iznenadilo čak i neke njegove birače koji pripadaju većinom lijevom političkom području. Toliko od nas na ovu temu i hvala na pozornosti.